čujte, prošlo je kratko vremena da bi se decidirano govorilo o motivu ovog pokušaja ubojstva. Ono što mogu reći to je da je policija nakon što je dobila dojavu o tome da je ženska osoba ozlijeđena, mislim da je dojava došla iz bolnice, u vrlo kratkom roku su došli do osobe za koju osnovano se sumnja da je počinitelj i u roku 24 sata, unatoč tome što su bili krivo navođeni, odnosno bilo je dosta pokušaja da se prikriju tragovi, policija uspjela rekonstruirati u dovoljno tu situaciju da je podnijela kaznenu prijavu protiv jedne osobe koja zbog teškog ubojstva bliske osobe u pokušaju i druge osobe koja je pomagala u tome da se prikriju tragovi. E sad slijedi osoba, naravno je počinitelj za kojeg se osnovano sumnja je u pritvoru, on je, mislim da trenutačno daje iskaz sucu istrage i sad se pokreće ona prava istraga u kojoj će se poduzeti cijeli niz radnje od strane državnog odvjetništva i policije kako bi se dobilo odgovor na ovo pitanje. Dakle, mogu reći da je u ovom slučaju bilo stvarno brza i profesionalna reakcija policije koja je uspjela rekonstruirati cijelu tu situaciju dovoljno da bi skupila dovoljan substrat dokaza i podnijela kaznenu prijavu. E sad ono što slijedi, to je istraga koju će provoditi državno odvjetništvo, naravno u koordinaciji s policijom i obratno, i onda ćemo doći do odgovora na ovo pitanje. Imate li... pokrenuli tu promjenu zakona i da je zakon promijenjen, jer vidi se da to zapravo ljudi žele, da imaju poseban odnos prema 30. svibnju i to se vidi i danas ovdje na Jarunu, vidjelo se i tijekom jutra, vidi se cijeli dan, a što se tiče Hrvatske vojske, Hrvatske policije, to su dečki koji nastavljaju ono najslavniju tradiciju, dosta od njih je još uvijek i sudionika Domovinskog rata, zbog koje se Hrvatska u konačnici uspjela obraniti od velikosrpske agresije Miloševićevog režima. I evo, danas živimo u jednoj državi koja je članica i Europske unije, koja je duboko integrirana u Europsku uniju, koja je članica NATO saveza, koja napreduje po svim parametrima, od socijalnih pitanja, od pitanja plaća, od međunarodnog ugleda koji Hrvatska danas ima i koji je neusporediv, ja bih kazao, u odnosu na bilo koje razdoblje kroz hrvatsku povijest.